Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav u vijestima televizije Dalmacija. Iako se bliži kraj izvora financiranja europskog projekta, videći pratitelj Županijske udruge slijepih Split, to ne znači i njegov kraj. Naime, kako slijepe osobe na području grada ne bi ostale bez ove važne usluge, resorno ministarstvo će na poticaj udruge preuzeti financiranje do raspisivanja novih natječaja Europskog socijalnog fonda. Videći pratitelje Županijske udruge slijepih Split, projekt je iniciran iz Europskog socijalnog fonda ukupnog iznosa 493 455 kuna. Posljednjih 2,5 godine koliko je trajao projekt, članovi Županijske udruge slijepih Split imali su priliku obavljati sve socijalne aktivnosti bez prepreka, koje uzrokuje nedostatak vida i to uz pomoć pratitelja kojeg im je omogućio ovaj projekt. Ovo je iznimno važan projekt za udruge slijepih, jer u principu videća pratnja je najnužnija i najosnovnija usluga koju slijepa osoba ima potrebu. Ta usluga se bazira na tome da slijepa osoba se jako teško kreće samostalno. Ponekad je u životu teško svaki put za svaku potrebu pronaći člana obitelji, prijatelja da vas negdje odvede. Tako da naše dvije videće pratiteljice našim članovima stoje na usluzi za otići u trgovinu, u doktora, u posjet rodbini, bilo što im je potrebno toga dana. Ovaj projekt je trajao 30 mjeseci i financiran je sredstvima iz Europskog socijalnog fonda. No 7. prosinca ovom projektu dolazi kraj, te je bilo potrebno pronaći rješenje kako bi korisnicima ova usluga i dalje bila dostupna. Novih EU projekata nažalost za sada neće biti. Nastali su nekakvi problemi između Hrvatske vlade i Europske komisije. Postojala je velika šansa da naši slijepi ostanu bez ove usluge, no međutim u pregovorima sa ministarstvom je dogovoreno da će ministarstvo ipak do raspisivanja novih natječaja iz Europskog fonda pokrivati i tu uslugu slijepima, jer da to nije dogovoreno, naši slijepi ne znam kako bi nastavili svoj normalan život, pogotovo nakon 2,5 godine kada se naviknete da imate nekakvu uslugu i da možete s lakoćom rješavati svoje svakodnevne zadatke, mislim da bi svima bilo iznimno teško. Od predviđenih 20 korisnika, uslugu pratnje 36 mjeseci koristilo je 52 članova Županijske udruge slijepih Split, od kojih je jedna osoba otišla s tržišta rada, te obučena za specifičnu vrstu posla. U svakodnevnim radnjama korisnike je pratila Nives Gavlić. Svaki dan je drugačiji od prethodnoga, od onoga koji je bio. U biti, u principu, jako vrlo zanimljivo. Tako da, ukratko, to je to. Znači, prvenstveno, to je bila pomoć na terenu. Znači, svakodnevna pomoć na terenu, ali recimo u kući, ali to je više bilo oko nekakve dokumentacije, ne tipa čišćenja, nego dokumentacija na terenu, rekla sam već, doktori, kupnje i razne aktivnosti, kao i svi drugi ljudi koji vide, oni obavljaju normalno. Raspored se slagao ovisno o potrebama korisnika. Zavisi o njihovim svakodnevnim potrebama i ono što bi oni za taj dan bili rezervirali, a najkasnije dan prije bi morali se dogovoriti za taj raspored. Zavisi, ako bi išli u doktora, to može biti par sati, ako bi išli u kupnju, može biti uru, dvi, tako da je sve to fleksibilno, da mogu sad točno uru precizirati. Ovisi. Jedan od 52 korisnika ove usluge je Drago Smoljanović. Meni je važno dosta i puno, zato što zapravo živim sam. Imam sina i nevistu, ali oni žive odvojeno, a supruga mi je umrla prije 6 godina. Dakle, otkad nema supruge, ovo je zaista velika pomoć da mogu poći obaviti samo na neki način, jer da ne angažiram sina i nevistu, da mogu poći obaviti stvari za koje trebaju u domaćinstvu. To je kupiti hranu, zatim odlazak kod doktora, odlazak eventualno u kazalište, ajde u kino se i ne ide, nije baš previše ni u kazalište, ali i za druge potrebe, a eto, najviše se zapravo koristi za poći u doktora. Drago vid postupno gubi. Moja dijagnoza je retinopatija pigmentoza. To je bolest koja zapravo postupno se gubi vid i vidno polje. Ja sam sada došao do blizu nule, a inače prvo zapravo dijagnoza je utvrđena kad sam otišao u vojsku. Interesantan je taj podatak iz vojske, jer sam kod noćnog gađanja zapravo vidio da ne vidim, a onda sam išao na liječničku komisiju koji su mi rekli da sam dalmatinac simulant, jer nisu mogli utvrditi da zapravo imam smetnje noćnog vida.
Na ponovnom pregledu su to isto utvrdili pa sam oslobođen vojske. A projekt se nastavlja, stoga će Drago, ali i drugi korisnici, i dalje na raspolaganju imati svoju videću pratiteljicu. A mogu vam reći da sam u jednu ruku iznenađen, ali u biti jako sam sretna i drago mi radi toga što će ovo nastaviti, jer mi je bio užitak do sada raditi, tako se nadam i u budućnosti isto. Ovo je još jedan korak ka kvalitetnijem životu slijepih osoba na području naše županije. Udruga Liberato još je jednom upozorila javnost na važnost poticanja osoba s invaliditetom na stjecanje visokog obrazovanja, ali je skrenula pažnju na probleme kojim se nađu na putu prema diplomi. Osobe s invaliditetom nailaze na brojne vidljive i nevidljive prepreke tijekom školovanja, tako da je većina primorana odustati od visoke naobrazbe. Dokazuje to i statistika po kojoj je još uvijek malen dio njih ostvario visoku ili višu stručnu spremu. Brojke kreću negdje oko 6,6%, a naspram tome imamo brojku od negdje 68% osoba s invaliditetom koje imaju završeno samo osnovnu školu. Prema tome, prostor za povećanje broja osoba s invaliditetom u visokom obrazovanju svakako postoji. Činjenica je da nemamo konkretni normativni okvir za sustavniju podršku i uključivanje osoba s invaliditetom u visoko obrazovanje i to je isto jedan od predmeta zagovaranja Ureda pravobranitelja već zapravo dugi niz godina, te se nadamo da ćemo uskoro kroz Zakon o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju imati zapravo i definiciju o tome tko su studenti s invaliditetom, budući da još uvijek nažalost nemamo. Mislim da još dosta studenta s invaliditetom se boji, ne boji da ne žele priznati da ima neku vrstu invaliditeta, zašto ne zna, ali se boje biti etiketirani, možda zbog nekakvog krivo pogledao strane kolega ili slično, ali želimo dokazati ovaj da to nema potrebe za tim. Maja Karaman-Grbavac smatra da bi konkretna definicija studenata s invaliditetom olakšala daljnji rad. Da nemamo konkretnu definiciju studenata s invaliditetom, dakle osim osoba koje su sa tjelesnim oštećenjima, dakle oblikom vidljivog invaliditeta i gdje je puno jasnije koji oblik podrške je tim osobama potreban, isto tako ne smije se zanemariti osobe koje imaju određene mentalne teškoće, teškoće sa priučenju i na koji način osigurati njima potrebnu podršku na razini visokog obrazovanja je predmet dalje dakle, regulacije. Nešto što je da sad još uvijek, nažalost, nemamo detaljnije definirano. Ured pravobranitelja za studente s invaliditetom do sada je zaprimio nekoliko studentskih pritužbi. I najčešće zbog problema neosiguranja usluge asistenata. Dakle, nešto što je analogno ulozi pomoćnika u nastavi ili stručno-komunikacijskog posrednika što imamo u osnovnom i srednjoškolskom obrazovanju. To je također nešto što zasigurno traži reguliranje i traži zapravo donošenje zakona o osobnoj asistenciji kojeg nemamo već eto, isto tako dugo vremena. Glavno su pritužbe se ticale, dakle, osim te neosiguranje usluge osobnog asistenta, i osiguravanje prednosti pri upisu na fakultet, poslom invaliditeta i jednim dijelom neinformiranosti studenata o njihovim pravima, među ostalim pravo na oslobođenje od snošenja troškove studija. Pokazatelji su jasni, sveučilišta koja imaju bolju osiguranu podršku za studente s invaliditetom broje puno više studenata. Ma evo ja moram reći da sam stvarno ponosan na sveučilište, to je prva razina i na svoj fakultet, na primjer Filozofski fakultet je uistinu svaka prostorija je dostupna primjerice studentima u kolicima. Ali sam također uvijek najkritičniji prema sebi i prema svojima, tako prostor za unapređenje sigurno postoji. Tako da imamo tu hrpu ideje, evo ja sam friški povjerenik za studente s invaliditetom, nešto što je moja želja jest da imamo i napise na Brajevom pismu, da studenti koji su slabovidni ili slijepi mogu znati ispred koje su predavaonice, gdje su
gdje su kabineti profesora, tako da ima naravno prostora. Mislim da puno moramo educirati i studente, a i nastavnike za ovu temu. Najčešće izdvajaju manjak parkirališnih mjesta i prohodne nogostupe, a kako bi im bar malo olakšali kretanje, Stipo Margić je osmislio aplikaciju Liberato Maps za koju je dobio i rektorovu nagradu. Aplikacija je trenutno sastoji tri grada, Split, Obiše i Trogir, koji su trenutno na mapi i pokazuje pojedine lokacije koje su pristupačne za osobe sa invaliditetom ili koje nisu u otprilike na blizu lokacija. Točno ima kojima veze koje nema, kojima skali koje nema, za različite vrste invaliditeta, a različite vrste potreba osobe imaju. Obične životne situacije znaju biti veliki izazovi, pa tako i visokoškolsko obrazovanje. Pomogla bi bolja zakonska regulativa, ali i osjetljivije društvo koje poštiva njihova prava. Zaostalo će se, kako kažu, izboriti sami, kao i svi drugi. Umjetnička akademija u Splitu će dogodine proslaviti 25 godina djelovanja, no s ovim jubilarnim obilježavanjem značajne obljetnice započela je već ovog prosinca. Što se sve događalo tijekom 2,5 desetljeća, ali i koji događaj u organizaciji Umjetničke akademije nas očekuju, otkrio je dekan Edvin Dragičević. U njihovom stilu s bogatim programom, tako će punih 25 godina postojanja obilježiti Umjetnička akademija u Splitu. Pripremili smo niz koncerata, izložbi, predavanja, dakle to je jedan niz koji ćemo promovirat ćemo akademiju tijekom cijele ove godine, koja je na neki način i ova sljedeća, 22. u stvari je ta ključna godina. Prvih dana nastanka ove visokoobrazovne ustanove prisjetio se i dekan Umjetničke akademije u Splitu Edvin Dragičević, koji je tada bio demonstrator. Osobno sam i selio iz Biskupove palače u nove prostore koje smo tada bili dobili kao friško osnovana druga akademija u Republici Hrvatskoj. 25 godina, nakon 25 godina imamo 420-30 studenata, zavisi od akademske godine, oko 115 zaposlenih u stalnom radnom odnosu. A upisati akademiju nije jednostavno i to je već poznata činjenica. Neki kandidati godinama rade kako bi pristupili obrazovanju upravo na ovoj akademiji. Nije tako teško kao prije, znači kandidati se ne trebaju bojati, neka dođu na prijemni, neka se konzultiraju, profesor im stoji na raspolaganju cijelu godinu, imamo mi posebne događaje kao dane otvorenih vrata, ali ako neko stvarno želi, može se bez obzira, bez problema obratiti bilo kome. A kada jednom pristupe obrazovanju na Umjetničkoj akademiji u Splitu, njihov talent se brusi, a spektar znanja širi. A mladi ljudi izađu puni znanja, puni elana, često onda se dogodi taj jedan sudar sa realitetom, nažalost, gdje oni svoje znanje koje smo mi njima uspili i neke vještine, baš i nekako, kako bi se rekao, ako bi uzela nekakav sportski riječnik, da smo ih dobro utrenirali. I onda kad bi oni bili najbolji, da pokažu svoje performanse, dakle da svoje znanje koje su prikupili tijekom studija, u stvarnosti prikažu, tu dolazi do određenih problema jer nema se posla i tako. Ali to je jedna stvar koja je za mnoge struke. Ja mislim da oni dobivaju puno znanja na akademiji i znači je to studirano. Ja mislim nije lako, oni imaju jako naporne probe, imam puno predmeta, ali ja mislim dobiju dosta puno se znanje i po mom mišljenju završi kao specijalisti. Znači je taj posao tu profesiju koju oni odabrali, po mom mišljenju da treba se vježbati i učiti cijeli svoj život. Znači ne mogu oni nakon tih 5-6 godina misliti da oni postali kao već specijalisti. A evo i što o tome kažu studenti glume koje smo zatekli na jednom od predavanja. Ako gospođa Jelan ne bude u redu ili ako bude zle volje, počet ćete obaviti uobičajene poslove prema pravilniku tvrtke koja vas tako mizerno plaća. Koliko sam mogu uspjeti do sada vidjeti po radu i svemu nakon 5 godina, mislim da će biti produktivno i da će proces na kraju biti dobar. Što se mene tiče, izašao sam dosta ovako zreliji, čvršći čovjek. A sad za druge ne znam. Akademija dala priliku da se pokažem da izložim svoj rad.
Kako bi se ostvarili u svom životnom pozivu u umjetničkom svijetu, neumorno rade, a problem im ne predstavlja ni to što je akademija prostorno disperzirana. Umjetnička akademija u Splitu je raštrkana na 7 lokacija, tako da nam studenti često znaju u danu promijeniti čak 3 lokacije, što je, mislim da vam je, to dovoljno govori o tome da to utječe negativno na kvalitetu studiranja. Nažalost, nismo ovih 25 godina uspjeli dobiti svoju centralnu zgradu. Prema ovim nekim najavama, nadamo se uskoro da ćemo dobiti prostore u Teslinoj ulici. Važno je naglasiti kako je Umjetnička akademija u Splitu, unatoč problemima koji se nađu na putu, iznjedrila brojna velika imena u svijetu umjetnosti. Akademija u Splitu je najvažnija ustanova koja obrazuje umjetnosti i kulturi u ovom području. Dakle, Dalmacija, otoci naravno do juga, jer nema akademije dole južnije. Naravno, naše zaleđe također tu. U zadnje vrijeme nam dolaze studenti iz bližeg susjedstva, što je super. Naravno, mi bi htjeli da se internacionaliziramo. Da li ćemo to moći, to je jedan proces koji je malo spori, ne ide to tako preko noći, ali nadamo se da je na jednu vrstu internacionalizacije također Umjetničke akademije u Splitu. I naravno, sva događanja koja su vidljiva inače u Splitu, pa i šire jeli, u Hrvatskoj, često i sa zadovoljstvom možemo reći da su u biti ti ljudi koji proizvode taj sadržaj, proizvod Umjetničke akademije u Splitu. A internacionalizacija bi mogla biti najbolji poklon za 25. rođendan ove najvažnije ustanove umjetničkog obrazovanja u Dalmaciji. Prošlog vikenda plivači Splitskog Grdelina vratili su se s regionalnog prvenstva Hrvatske u Zadru, napunili klubske vitrine odličima. Prije nekoliko tjedana pao je i novi evropski juniorski rekord u disciplini slobodno miks, a ni državni rekordi nisu nepoznanica za mlade plivače s Poljuda. Joško Elezović. Gori, doli, po 100 puta, gori, doli, kilometri i kilometri isplivanog bazena pod krovom Poljuda. Mala ali odabrana četa na treningu, pliva se uvijek kad se može, nikad kraja. To je mladost Grdelina. Krajem prošlog mjeseca u Zadru bila je prava žetva medalja. Sve nam je objasnio trener u klubu Jakša Rambašić. Sve skupa se bilo 17, bilo je 150 sudionika. Plivalo se u 3 dijela. Nastup plivača je naših bio odličan. Ja ne znam, ja mislim da smo skupili preko 100 medalja na ovome natjecanju, nikad više, nikad bolje i uspješniji nismo bili do sada. Natjecanje je bilo za plivače kategorije mlađi juniori, juniori i seniori. Medalja je bilo puno zbog toga što su i mlađi sudionici mogli osvajati medalje za starije. I onda bi u jednoj disciplini skupili više medalja i bilo je 6 štafeta u kojima smo sve bili prvi i tu smo skupili još jednu 50-ak medalja. Mogu reći da trenutno nemamo nijednoga seniora, ali seniora teško da ostane u plivanju, upišu fakultet, idu ili u Ameriku studirati plivati ili studiraju u Hrvatskoj bez da mogu plivati. A trenutno uspjeh najbolji je prije 3 tjedna Jere Hribar je u štafeti 4x50 slobodno miks, to su dva muškarca i 2 cure u kategoriji juniora, su srušili evropski juniorski rekord. Planiramo sad za 3 tjedna je prvenstvo Hrvatske, na kojem planiramo plivati norme za evropsko juniorsko prvenstvo koje će održati u sljedećoj godini u 7. mjesecu. Za sad Jere Hribar je siguran, Lucijana Lukšić koja ima odlične rezultate, iako je mlađa, ona ima isplivane norme, mora potvrditi na natjecanju i Hrvoje Tomić je jako blizu da ispliva normu. Upornost, rad, volja, odricanje, radost pobjede, znaju to ovi momci i cure. Predstavljamo jednu nadu plivanja, zapravo predstavio se on sam. Ja sam Filip Grujica, ja sam kadetski rekorder Hrvatske u disciplini 50 slobodno. Osmi sam razred, idem u školu, osnovnu školu Bijači. Taj kadetski rekord skinja se na državnom prvenstvu Hrvatske u rezultatu 24-21. U apsolutnoj konkurenciji, ja sam u finalu sa svim starima u apsolutnoj konkurenciji, pa
treniram već 5 godina. Malo je zahtjevnije putovati svako jutro iz Kaštela, ali nije problem kad se navikne. Svako jutro putujem pola sata, ide na duple kad god mogu stići. Još plan disciplina 100 i 200 slobodno i 100 leđno. Na 100 slobodno sam bio državni kadetski prvak, kao i 400 i, kao 400 i 800. Na bazenu treniraju i oni najmlađi, odnosno polaznici škole plivanja. Tko zna, možda se i među njima kriju novi prvaci. Imaju dobre trenere, odlične primjere u klubu. Plivački klub Grdelin, za svaku pohvalu. Boksački klub Leonid u Kaštel Starom uz partner iz boksačkog kluba Salona provodi projekt Boksom do rekreacije i zdravlja za djecu i mlade, na kojemu su osigurali sredstva kroz natječaj za sufinanciranje sportskih programa, poticanja lokalnog sporta i sportskih natjecanja. U Kaštel Starom aktivno djeluje boksački klub Leonid, klub koji okuplja mlade s područja Kaštela. Dobre razloge za trenirati boks mladi s ovog područja pronašli su u činjenici da se pomoću ove plemenite vještine mogu razvijati i ostale vještine, samoobrane, ima odgojni obrazovni aspekt, jača samodisciplinu i opće stanje tijela i duha. Put do vrhunskih rezultata nije ni malo lak, a stariji borci u ovom klubu još čekaju svoj prvi izlazak na veliku scenu. Klub će nam u nekoliko rečenica predstaviti predsjednik Boris Vujević. Pa vidjeli smo jako veliki broj mladih momaka koji su zapravo tražili nekakve borilačke sportove u Kaštelima. Primijetili smo da nema nijednog boksačkog kluba u Kaštelima i krenuli smo lagano se prvo bez velikih očekivanja sa boksačkim klubom Leonid. I vidjeli smo da je to krenulo jako veliki zamah i svi zainteresirani su se počeli skupljati ovdje i sad, do sad imamo jako veliki broj polazitelja. Prije koliko godina je osnovan klub? Pa klub je osnovan 2015. ali s radom je počeo raditi ozbiljnije 2019. Evo, zadnje znači 2 godine radimo jako dobre rezultate što se tiče i same infrastrukture i broja polazitelja i natjecatelja, super, sve to ide. Koliko sad imate u brojkama mladih koji treniraju u klubu? Pa evo ovako, za boksački klub ih ima negdje oko 60-70, ali imamo tu još par klubova koji okupljaju mlade, kao što je kickboxing, kao što je MMA, sambo, kao što je i kickboxing. Tako da se tu skuplja nekih 200 djece. Koja vam je osnovna želja kad pričamo o boksu? Pa iskreno, to treba ići malo dublje, zato što treba imati nekakvu viziju svega toga. Krenete sa većim brojem članstva, iz tog većeg broja članstva vam se javlja kvaliteta nekakva, pa javljaju vam se natjecatelji, pa nadate se da će ti natjecatelji jedan put postati prvaci države, pa ti prvaci države će skupljati međunarodna iskustva. Glavni cilj, krajnji cilj je olimpijske igre i kasnije profesionalizam u ovom sportu. Imate li boraca koji su se već dokazali? Pa još uvijek radimo na tome, imamo tu stvarno velikih perspektiva i odličnih momaka koji stvarno pokazuju veliku želju i volju i veliku mogućnost da naprave nešto veliko u ovom sportu. Imate li educirane trenere? Definitivno, imamo tu čak i dvojicu, trojicu trenera, čak su neki poznati, Božo Perišić, Luka Tomić, ima tu i pomoćnih trenera koji su trenutno na edukaciji za takve trenutno uče se da školuju se da postanu treneri. Boks definitivno smanjuje stres kako fizički tako i psihički, samo treba biti uporan. Jačanje imunosustava također nije zanemariv dio vježbanja i treninga jer živimo u nezahvalno vrijeme COVID pandemije. Kratko će nam se predstaviti jedan od boraca iz kluba, Gabriel Vukušić. Sa nama je član boksačkog kluba Leonid iz Kaštela, Gabriel Vukušić. Hoćeš nam se malo predstaviti kad si počeo trenirati, kako, zašto, neki tvoji dobri rezultati? Dobri rezultati, upravo treniram, spremam se za mečeve. Tu sam već godinu dana, treniram jako naporno. Imam dobre trenere, moram priznati. Naporno se trenira, trud, rad i disciplina je ovdje vlada u ovoj dvorani. Koji su ti ciljevi, koje su tvoje želje u tvojoj karijeri? Moje karijeri, uvijek je cilj olimpijske igre kao amaterski, a onda poslije profesionalizam, profesionalni boks i tako. Jesi imao već nekih značajnijih nastupa?
Ha, nisam još, ali nastupit ću ubrzo, spremamo se za taj prvi meč i ubrzo ćemo to odraditi, nadam se. Boksački klub Leonid u dvorani u Kaštel Starom okuplja sve više mladih koji žele zdrav život u okviru borilačkog sporta. Na raspolaganju im je boks, jedan od najstarijih olimpijskih sportova, kickboxing, zatim MMA, sambo, savate, ali i tajlandski boks. Zainteresiranost za borilačke sportove među mladima raste, posebice za različite vještine, što treneri ovih prostora u potpunosti razumiju i voljni su pokazati različiti raspon borilačkih vještina. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti televizije Dalmacija. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!